Ako se sjećate, CIOS MBO, tvrtka koju smo spomenuli, naravno vjerujem da znate da se bavi zbrinjavanjem otpada, a kako bi pokazala Varaždincima, posebno onima koji su najbliži upravo ovoj tvornici, kako to zapravo izgleda, proteklog je vikenda upriličila i dane otvorenih vrata. Među onima koji su obišli tvornicu bila je i naša ekipa. Danom otvorenih vrata CIOS MBO proslavio je Svjetski dan zaštite okoliša. Građani su se u neposrednoj komunikaciji s djelatnicima MBO-a upoznali s radom postrojenja i naučili kako ono pridonosi zaštiti okoliša. Komentari svih građana su bili izuzetno pohvalni. Bili smo iznenađeni načinom na koji ona funkcionira. Izuzetno dobro smo bili primljeni od rukovodstva. Pokazali su nam apsolutno sve, cijeli proces, ali i dali na uvid svu dokumentaciju koja je dostupna bila i na taj način se demistificiralo ono o čemu smo svi pričali. U CIOS MBO-u s ponosom ističu kako je to prvo hrvatsko postrojenje za mehaničko-biološku obradu otpada koje je prošlo probni rad, posjeduje sve potrebne dozvole i potpunosti je u funkciji. Na to smo jako ponosni jer smatramo da je MBO postrojenje jedna nužna stvar za postizanje maksimalnog recikliranja i da je to jedno postrojenje koje osigurava da se što manje otpada odloži na odlagalištima. Direktivama Europske unije i Zakonom o održivom gospodarenju otpadom definirano je da se otpad prije odlaganja mora obavezno prethodno obraditi. Poanta ovakvog postrojenja je izdvojiti sva vrijedna svojstva otpada i onda nakon toga minimizirati količinu otpada koji završava na odlagalištima. Kad bi ovakvih postrojenja u Hrvatskoj bilo više, puno bismo bili bliže ispunjenju tog cilja koje je Republika Hrvatska preuzela pristupanjem Europskoj uniji, a to je upravo smanjenje količine biorazgradivog otpada koji dakle bez obrade završi na odlagalištima. CIOS grupa je od 2014. godine 100% vlasnik MBO-a. Surađuje s lokalnom zajednicom, a kroz dijalog s okolnim stanovništvom dogovoreno je privremeno ukidanje noćnog rada zbog buke. Rezultati svih mjerenja kvalitete vode, zraka i razine buke pokazuju da su sve vrijednosti emisija postrojenja daleko ispod dozvoljenih granica. Traži se jedno prihvatljivo zajedničko, dakle, mislim da je već to u tijeku, jedno tehnološko nekakvo rješenje koje će taj problem na zadovoljstvo građana riješiti. CIOS MBO pokazuje svoju društvenu odgovornost sadnjom stabala, što je simbolični početak stvaranja zelenog pojasa između postrojenja i naselja grada Varaždina. Vjerujemo da bude se to proširilo, da se poboljša na neki način sama vizura. Obzirom da je otvoreni pojas široki prema naseljima Kućana Gornjeg i Kućana Donjeg i to je iz istog razloga jer buku nema što zaustaviti. Uza sve to, tvrtka se aktivno uključila u projekt obrane od poplave rijeke Plitvice. Nama je jako drago, zato želimo ovdje ostati biti dio društvene zajednice i lokalne zajednice. Jako nam je drago da smo pokrenuli ovaj dijalog sa susjedima i stvarno vjerujemo da ćemo uz njihove inicijative i naše izlaženje u susreti neke naše inicijative, kao što je danas obilježavanje ovog Svjetskog dana zaštite okoliša, da ćemo stvarno napraviti jednu jako dobru stvar za planetu Zemlju. CIOS MBO djeluje u sastavu CIOS grupe, zapošljava 23 djelatnika, a dio je globalne Scholz grupe.